Poštovani gledatelji, 18 sati, vrijeme za dnevnik Osječke televizije. Završena prva faza uređenja Županijske ulice, građani višeno zadovoljni, a o sudbini desne strane te potencijalnom pretvaranju Županijske u pješačku zonu gradonačelnice želi konzultirati sa samim građanima i to kroz veliko ispitivanje javnog mišljenja. U Virovitici otvoren najznačajniji EU projekt Virovitičko-podravske županije Panonski drvni centar Kompetencija omogućit će povećanje konkurentnosti drvno-prerađivačkih poduzeća na panonskom području. U Vukovaru uručeni ugovori za poticanje razvoja poduzetništva, otvorenost grada prema poduzetnicima dovela do otvaranja brojnih novih radnih mjesta. Središte Osijeka poprima sasvim novi izgled. Crg, koji je dugo vremena nakon obnove stajao pomalo nepovezan sa Županijskom ulicom, konačno se s njom počinje stapati u jednu cjelinu. Već u ovoj fazi nazire se izgled uklopljenih materijala i stila koji daju sasvim novu širinu toj cesti, a osječkom središtu elegantan štih. Kako će se obnavljati suprotna strana Županijske ulice i hoće li se ikada Županijska ulica pretvoriti u pješačku zonu, odlučit će sami građani, rekao je gradonačelnik Vrkić, najavljujući veliko ispitivanje javnog mišljenja. No u istoj prigodi osvrnuo se na vandalizam u gradu, posebice uništavanje fasada od jednog počinitelja. Policiju je pozvao da stisne obruč i izvede tog počinitelja na svjetlo dana. Pedantan rad na svim segmentima Županijske ulice i dobro osmišljena koncepcija urodili su onim što je gradonačelniku najvažnije, sređenom površinom kojom će građani hodati uzdignute glave jer je odraz sredine koja drži do sebe. Kad sad to pogledamo, ja mislim da onda je najvažnije da ovo dobro izgleda, da to daje jednu novu vizuru, to daje jednu novu funkciju i ono što je najvažnije, dakle, mi pratimo vizuru središnjeg trga Ante Starčevića i ovdje gdje stojimo vidjet ćete, bit će 11 novih stabala, ozelenit ćemo ovaj dio, a ono što je još važnije, dakle, uz ta stabla imamo i rasvjetu i ono što će biti novost za Božić, dakle, moći ćemo osvijetliti sve, sve smo izvode napravili, pripremili, razmišljali smo dugoročnije, svježije i kroz ovo što smo ovdje napravili, mi smo bogati za jedno novo iskustvo i dajemo gradu ovaj prostor na korištenje. Obilaskom predstavnika grada i angažiranih tvrtki koje su financijski uz grad doprinijele projektu, obilježen je kraj prve faze obnove Županijske ulice. Zadnjih mjeseci bilo je svakakvih izazova, neočekivanih podzemnih otkrića trošnih cijevi, ali vođeni s istim ciljem, nadležni su probleme riješili praktički u roku. Našli smo i određene kanale koji odvodnje koji nisu vodili nigdje. Morali smo ih iščistiti, odnosno iščistiti i ugasiti, napraviti nove, spojiti ih sa postojećim sjevernim kolektorom kako bi se postigla čvrstoća koja je potrebna da bi se na ovoj ulici mogao odvijati promet i da bi mogla izdržati ove ploče i asfalt koji se tu nalazi. I Hrvatska elektroprivreda Delta Slavonije Osijek se također u zgradi i gradska poduzeća uključila rekonstrukciju ovog dijela Županijske ulice gdje smo sve naše podzemne instalacije zamijenili novima i našim građanima uredili nove priključke. Unikom je pristupio izvedbi pješačkih površina 1500 kvadrata novog pješačkog prolaza je napravljeno i on se vizualno, estetski i tehnički nastavlja na vizuru koja je zadana rekonstrukcijom trga Ante Starčevića i zato danas više nemamo asfalt kao što smo imali prije koji je, osim što je bio dotrajao, osim što je na nekim mjestima bio ispucan na kojim su bili viđeni svi tragovi izmjena instalacije u zadnjih nekoliko godina, on je neadekvatan za ovakav prostor. Zato smo upravo i krenuli sa ovim pločama. Osim samih pješačkih prolaza, tu smo napravili, izveli smo i novi sloj asfaltnih površina, 930 kvadrata novog asfalta na pješačkim mjestima, kojih je sada 35, za osobne automobile, 4 za taksi i naravno sve ostalo što ide uz ovakvu rekonstrukciju. Građani koji prolaze netom sređenom stranom Županijske ulice iznenađeni su koliko je doživljaj osječkog središta sada skladni. Super je i treba tako svakdje staviti i obnoviti. Tu sam svakodnevno i u prolazu i u boravku i hvala Bogu da je to dovršeno već jednom na zadovoljstvo građana. Jedna nova dimenzija. Kvala. Naravno, naravno. Estetski se lijepo čini u kombinaciji sa trgom. Odlično, ne može biti ljepše. Sve je lijepo, prelijepo, više širine,
Odlično, ne može bi bolje. Ova strana županijske dobit će dakle uskoro drvored, bit će zelena ljeti, a zimi će drveće nositi blagdanski dekor. Na sve se mislilo, pa tako i na drugu stranu županijske, no ondje gradonačelnik neće otvoriti radove bez prethodnih konzultacija sa građanima. Tu ćemo anketu napraviti među našim građanima i ako oni kažu A ili B, onda ćemo tako napraviti. Mi ćemo za sljedeću godinu pripremiti tu investiciju, taj projekt i naše sugrađane komunicirati i oni će odlučiti. Imamo prethodno, dakle imamo drugu fazu u kojoj smo predvidjeli da ćemo proširiti i ovdje napraviti još jedan drvored. Ili dvojba je hoćemo li urediti drugi dio ulice koji bi funkcionalno trebalo urediti zbog toga što je stvarno problem parkiranja, što je rekao predsjednik gradske četvrti. I onda bismo zapravo dobili da je ova, dakle i ono opločit i novi asfalt staviti, novu rasvjetu jer na ovome nećemo stati, dakle sve je pripremljeno. Kako kažu građani, tako će dakle i biti. Struka može sugerirati, ali važno je da se građani dobro osjećaju jer su oni važna kockica u cjelokupnom mozaiku. No sva ulaganja u izgled i sređenost Osijeka nemaju smisla ako i svijest građana nije na primjerenoj razini. A kod nekih pojedinaca upravo je to slučaj. Nemalo je zbog toga gradonačelnik Ivan Vrkić nezadovoljan, te je apelom pozvao građane na veću brigu za javnu imovinu, a policiju da pojača svoje aktivnosti kako bi se vandale koji noću rade po Osijeku nered izvelo na svjetlo dana. Nije problem infrastrukturno, urbano dizati standard grada. Daleko je važnije da naša ponašanja, kultura, da ovo sada ne uništimo brzo kao što neki luđak i idiot u gradu uništava naše fasade. Pozivam naše sugrađane i molim da vode računa jer to košta, a neko nas totalno uništava i badava ulagati vaš javni novac ako svi zajedno to ne štitimo. Ja ovom prilikom pozivam i policiju, nisam siguran li radi svoj posao kako treba ili ne radi, jer ništa ne vrijedi ako svi zajedno ne radimo svoj posao. Mi imamo sliku nekog divljaka koji po noći luta i uništava, ali nažalost ta slika nije prepoznatljiva. Ja ću vjerojatno još imati strpljenja, ali ako mi ništa drugo ne preostane, tražit ću od policije javnu odgovornost za njihovo ponašanje, neka rade svoj posao kako treba, jer ne možemo dopustiti da se i privatna i javna imovina uništava. Ispričavam se na ovoj eskapadi jer sam žalostan, s jedne strane ulažemo, a s druge strane i ono što napravimo ne možemo pratiti. Da ne pričam da bi svaki dan trebali liftove popravljati jer ih uvijek neko uništava, pa dajte molim vas, to je naš zajednički novac. U Virovitici je otvoren najznačajniji EU projekt Virovitičko-podravske županije Jedinstvenu Hrvatskoj, Panonski drvni centar Kompetencija. Projekt je gotovo 45 milijuna kuna vrijedan, jedan je od prvih iz strukturnih fondova EU iz kojih je osigurano 99% bespovratnih sredstava. Centar će omogućiti povećanje konkurentnosti drvno-prerađivačkih malih i srednjih poduzeća na širem panonskom području. Ideja za projekt Panonskog drvnog centra Kompetencija rodila se prije 6 godina, no konkretni napori uloženi su tijekom posljednje 2 godine. Centar je završen i danas svečano otvoren. Prva i osnovna svrha samog centra je podići konkurentnost poduzetnika u drvno-prerađivačkom sektoru. Šta to zapravo znači? To znači da je centar kao tako potporna institucija sa spektrom različitih usluga koji pomažu poduzetniku u kreiranju njegovog konkurentnijeg proizvoda. Posebno ponosan na dovršen projekt Jedinstven po svojoj namjeni u čitavoj Hrvatskoj bio je donedavni župan Virovitičko-podravski. I ovaj drvni centar Kompetencija zapravo nadilazi danas stvarnost u kojoj živimo. Ovo će služiti za razvoj kompletne drvne industrije u cijeloj Hrvatskoj, ali primarno se baziramo na našu Slavoniju. Ovo ovdje su nova radna mjesta ne samo u ovom pogonu, nego kroz nove proizvode koje će naši drvoprerađivači ovdje imati i osmišljavati. No jedna od njegovih najznačajnijih posebnosti jest ta da je županija u njega uložila samo 1% potrebnih sredstava. Od 45 milijuna kuna koliko košta ovaj objekt i sva oprema u njemu, Virovitičko-podravska županija je dala 450 tisuća kuna, znači ja bih rekao stvarno vrlo simbolično, gotovo besplatno i to je ono što pokušavamo kroz projekt Slavonija. Znači osigurati 2,5 milijarde eura iz EU fondova samo za Slavoniju sa puno većim postupcima sufinanciranja nego što je to danas.
Panonski drvni centar Kompetencija 2013. godine proglašen je projektom od nacionalnog interesa za drvno-prerađivački sektor. Vidim da je ova tehnologija koju ovdje imamo na raspolaganju, koja će bitno pomoći svim segmentima drvno-prerađivačke industrije, drvnom klasteru u Slavoniji, jedan veliki doprinos za kreativnost, za originalnost i za stvaranje proizvoda koji će biti konkurentni i na hrvatskom i na europskom tržištu. Puno truda uložile su stručne službe Virovitičko-podravske županije u suradnji s regionalnom razvojnom agencijom Vidra kako bi ovaj projekt ugledao svjetlo dana. Strojevi su unutra, poduzetnici su tu, više su nego zadovoljni, više su nego iznenađeni sa mogućnostima koje će Panonski drvni centar Kompetencija moći pružati za proizvodnju i namještaja zidnih drvenih obloga, a isto tako ovih lameliranih konstrukcija. Otvorenje Panonskog drvnog centra Kompetencija upriličeno je u povodu Dana županije Virovitičko-podravske. Mi smo jedina županija koja je kupila dva dvorca, jednog smo već obnovili, drugi je dakle na početku obnove. Sve skupa je jedna uigrana priča strateškog planiranja, strateškog razvoja prema jednom i održivom principu, ali na način koji je to, koji smo vidjeli u Europskoj uniji da funkcionira, temeljen i na resursima. Svečana sjednica održana u dvorani centra, zaslužnim pojedincima, udrugama i društvima, uručene su i povelje zahvalnosti kao i godišnje nagrade. Idemo u Vukovar. U zadnje dvije godine ondje je 319 uposlenih osoba više. Dijelom je to zasluga i brojnih poticajnih programa grada Vukovara, kao što su mjere poticanja razvoja poduzetništva, putem kojih je dodijeljeno 136 potpora na razini od oko 3,3 milijuna kuna. Danas je potpisano zadnjih 17 ugovora, teških oko pola milijuna kuna, a već sada poduzetnici najavljuju otvaranje novih radnih mjesta. Posljednje dvije godine vrijeme su pozitivnih pomaka u vukovarskom gospodarstvu. U tom periodu zaposleno je 319 osoba više, što je dijelom i zasluga brojnih programa i olakšica koje grad nudi gospodarstvenicima. Samo kroz program mjera poticanja razvoja poduzetništva u 2016. 136 poduzetnika dobilo je gotovo 3,3 milijuna kuna. U onom momentu kad smo došli u grad, da su te potpore bile na razini nule, da smo ih podigli gotovo jednake nuli, da smo ih podigli za preko 1000%. I da smo došli, hvala Bogu, za razliku od one prve godine kada smo gurnili iznos od 1,5 milijuna, kada ga nijemo tko povući uopće, da smo danas došli na nivo evo, da 3 milijuna kuna ispucamo već u kolovozu, što govori ipak o jačanju svijesti, o jačanju gospodarstva, da su ljudi prepoznali mjeru, da je ona dobro prihvaćena. Uz ovakve programe ne treba čuditi da u Vukovaru svoje mjesto za poslovanje vide i poduzetnici iz drugih dijelova Hrvatske. Mi smo inače iz Velike Gorice, ali nama je interes na ovom području proširiti poslovanje i možemo reći da će biti olakšavajući faktor uz ove sve moguće potpore koje daje grad Vukovar. Tvrtka koja se bavi staklom do kraja godine otvorit će pogon u Vukovarskoj gospodarskoj zoni, a u konačnici i novih 10 radnih mjesta. Inače u poduzetničkom inkubatoru ćemo iznajmiti prostor, već smo dobili jedan prostor u najem, još samo čekamo proizvodni prostor i krajem godine krećemo sa opremanjem zgrade, sa strojevima i sa početkom rada. Ovo je tek jedna od 17 tvrtki koje su danas zajedno dobile oko pola milijuna kuna, čime su utrošena sva raspoloživa proračunska sredstva namijenjena poduzetnicima. Ova sredstva imala su raznoliku primjenu. Mjera koja je najviše povukla novca je mjera za jačanje konkurentnosti u gospodarstvu, u proizvodnji. Mjera po kojoj smo u ovoj godini dodijelili naoko i možda će neko reći mal broj potpora, njih samo 6, ali čija je iznos vrlo velika, znači govorimo o 1.500.000 kuna, upravo u onom smjeru koji držimo da je najvažniji, a to je jačanje konkurentnosti. Potpore poput ove puno znače gospodarstvenicima. Ove godine smo morali uložiti u opremanje produkcijskog studija. Grad Vukovar nam je pomogao utoliko da nam je olakšao, znači umanjio ta uložena naša sredstva i povratio, naravno koje ćemo dalje koristiti u poslovanju. Vukovar tako sve više postaje poželjno mjesto za rad, neovisno o kojoj se vrsti djelatnosti radi. Mi smo u jednom dijelu koji u stvari nije toliko geolokacijski vezan. Tako da mi u Vukovaru dobro poslujemo, jako dobro i imamo i dobru suradnju i sa
lokalnom zajednicom, neke stvari su prepoznali kroz turističke projekte. Uglavnom sve pozitivno. Osim potpora za gospodarstvenike iz Vukovarske gradske blagajne, osigurano je još pola milijuna kuna potpora za poljoprivrednike. Naravno da nam je cilj da nositelji cjelokupnog razvoja grada Vukovara budu upravo obrtnici i gospodarstvenici, ali naravno s obzirom da smo mi i poljoprivredni kraj, pola milijuna kuna smo u gradskom proračunu osigurali za razvoj obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Znači to je od sadnje plastenika, od nabave novih košnica i niz drugih stvari, navodnjavanja itd. gdje grad sufinancira u određenom iznosu. Povećanje ulaganja u gospodarstvenike tako će se opet vratiti kroz razvoj gospodarstva i otvaranje novih radnih mjesta. Nakon uspješne prve godine provođenja u Vukovaru se nastavlja projekt Halo pomoć. Nakon selekcije osoba koje će koristiti uslugu, tim osobama se priključuje poseban telefonski uređaj i narukvica s tipkom za poziv u slučaju krizne situacije. Na ovaj način se osobama starije životne dobi omogućava ostanak u svojim domovima uz osjećaj sigurnosti, kao i prevencija socijalne isključenosti starijih i nemoćnih te osoba s invaliditetom. Osobe treće životne dobi često ostaju same u svojim domovima, za njih se nema tko brinuti, pa se osjećaju socijalno isključeno i nesigurno. Kako bi se to izbjeglo, u Vukovaru se 12 mjeseci provodio projekt Halo pomoć namijenjen starijim i nemoćnim i osobama s invaliditetom. Svih 365 dana kroz 24 sata dnevno ljudima je omogućeno da pritiskom na to SOS dugme dobiju pomoć u kriznim situacijama. Ta pomoć se obavlja putem telefona, taj uređaj se postavi kod osoba u stanu. U slučaju krizne situacije oni pritisnu na narukvici SOS dugme. To dugme poziva automatski call centar, uključuju se zvučnici i mikrofon, osigurava se dvosmjerna komunikacija, utvrđujemo u čemu je problem i pomažemo. Ili zovemo osobu od povjerenja da otključa stan da vidi što se dogodilo, ili hitnu službu, ili policiju, vatrogasce, sve ovisno o tome koja je krizna situacija se dogodila. I suština samog projekta jeste da se upravo građani treće životne dobi koji su naravno i nažalost u gradu Vukovaru vrlo često sami, jer su djeca se razišla, otišla u druge gradove, uglavnom nisu tu, nema tko o njima skrbiti. Na ovaj način im se omogućava da što dulje ostanu u onom ambijentu doma, svoje kuće koje najviše vole, gdje su naučili biti i gdje jesu svoje na svome. Posljednji godinu dana za Ljubicu i Ružicu ovaj uređaj znači sigurnost. Uvijek se mogu na nekoga osloniti, a i same su se uvjerile da pomoć stiže u najkraćem mogućem roku. Ja sam jedan dan slučajno pritisnula dugme, ja imam mobilni telefon i u istom trenu kad je alarm proradio, čovjek se javio s druge strane i pitao šta mi treba. Da je to stvarno sigurno i da je potrebno nama stari. Ja, stvarno je to dobra stvar koju mi trebamo stari da se borimo, da imamo to. Jer mi nemamo nikog, mi smo sami, pa... Jeste li imali potrebe možda u tih godinu dana koristiti? Nisam imala, ali jučer sam skoro izmjela potrebu. Jučer sam mislila da sam dobila srčani, već sam htjela pritisniti, poslije nisam, otišla sam u ambulantu, tako da su mi tamo malo okrepili. U prvih godinu dana pilot projekta Halo pomoć od strane 14 korisnika zaprimljeno je 111 poziva. Bilo je preko 100 poziva, nešto je od tih poziva iz centra, a nešto je od korisnika prema centru. Mi redovno provjeravamo stanje kako su korisnici, da li je sve u redu, moramo ih upozoravati da ne ostavljaju ključ u vratima, da li su se njihove kontakt osobe promijenile i tako redovno ih kontaktiramo da vidimo da je sve u redu. Evo, i to je jedan dio od ovog prevladavanja usamljenosti njihove i tog osjećaja sigurnosti, osjećaja da smo mi tu. Ovaj projekt zajednički provode grad Vukovar, Centar za pomoć i njegu Primum, te Lions klub Vukovar koji već planira brojne nove aktivnosti. Nadolazeće aktivnosti su nam i obilježavanje Međunarodnog dana fizioterapije 8. rujna u pješačkoj zoni grada Vukovara. Prezentirat ćemo opremu, edukaciju na području fizioterapije, a isto tako građani će imati priliku izmjeriti šećer i tlak. U 10. mjesecu obilježavamo Međunarodni dan bijelog štapa, organizirat ćemo pikado za osobe slabijeg vida, odnosno slijepe osobe. Tu smo također ostvarili jako dobru suradnju sa gradom Vukovarom i financijsku potporu. Projekt Halo pomoć subvencioniran je za korisnike u potpunosti ili u iznosu do 90%, a danas je potpisan ugovor i za njegovu provedbu tijekom još godine dana. Dio je ovo i usluga iz socijalnog programa grada Vukovara, za koji se na godišnjoj razini izdvaja oko 10 milijuna kuna.
Vraćamo se u Osijek. Zbog učestalih i potpuno neutemeljenih verbalnih napada najviših srbijanskih političara na samostalnost i opstojnost Hrvatske kao ravnopravne članice Europske unije, predstavnici zajednice povratnika Hrvatske inzistiraju kod svih državnih tijela da se bezuvjetno onemogući Srbiji pregovore oko ulaska u članstvo EU. I to ne samo zbog uvođenja univerzalne jurisdikcije na području bivše države. Predsjednik zajednice povratnika Hrvatske Josip Kompanović podsjetio je srpske čelnike Vučića, Nikolića i Dačića kako je početkom 90-ih tijekom srbočetničke agresije na Hrvatsku bilo prognano više od 200.000 osoba, da je poginulo oko 16.000 branitelja i civila, te da se još uvijek traga za 1.591 zatočenom ili nestalom osobom. To govore oni koji su rehabilitirali Dražu Mihajlovića i kompletan četnički pokret u Srbiji. I to govore zapravo neposredni sudionici bestijalne agresije Srbije i takozvane JNA na Republiku Hrvatsku 90. i 91. godine. A zapravo to su ljudi koji su pokrenuli zajedno sa Miloševićem rat u Hrvatskoj, i to najgori rat koji se ikada dogodio na ovim prostorom. Kompanović ističe kako je samo u Baranji tijekom okupacije pobijeno više od 200 civila nesrpske nacionalnosti. Ukupne žrtve Hrvatske i više su no zastrašujuće. Nikolić, Vučić i Dačić ne spominju najgore i nezapamćene zločine koje su paravojne četničke postrojbe počinile u Hrvatskoj. Od ubojstava civila, klanja ranjenika, ubojstava djece, silovanja žena, protjerivanja stotina tisuća ljudi sa okupiranih područja, okupaciju trećine područja Republike Hrvatske, potpuno razaranje sela i gradova u Hrvatskoj, temeljitu pljačku imovine itd. Zbog svega navedenog, zajednica povratnika od hrvatske vlasti institucija izričito zahtjeva. Zajednica povratnika Hrvatske zahtjeva od vlasti u Republici Hrvatskoj, počev od ove, dakle, tehničke vlade pa svih drugih koji dođu, da se istog trena pokrenu postupci koji će zaustaviti približavanje Srbije Europskoj uniji, i to ne samo u poglavljima 23 i 24, nego potpuno, temeljito i sveobuhvatno, dok ne ukinu zakon o univerzalnoj jurisdikciji i dok diplomatskim rječnikom rečeno, oprostite mi na izrazu, ne začepe gubicu. Kompanović je kao izričito krivca za zaoštravanje međudržavne retorike i podizanje tenzija optužio čelnika SDP-a Zorana Milanovića, koji tako, kaže predsjednik ZPH, vodi svoju predizbornu kampanju, iako je godinama zanemarivao i blatio sve hrvatske branitelje i prognanike. I još o vremenu. Prvi dan vikenda obilježit će pretežno sunčano, toplo i vruće vrijeme. U unutrašnjosti mjestimice umjerena na oblaka, ujutro u kotlinama i uz rijeke moguća kratkotrajna magla. Najniža jutarnja temperatura od 12 do 17, dok će se danju Slavoniji kretati od 25 do 30 stupnjeva Celzijevih. U dnevniku toliko, ostanite u nastavku uz naš program. Srdačan pozdrav!